prelijepe kaskade. Vozimo glavnim makadamskim putem i sad ćemo ovdje skrenuti za selo Planinca. Nažalost, ono je jedno od napuštenih sela. Sad se penjemo na 1200 metara nadmorske visine. Ovo će biti baš veliko uspon do sela. I evo nas na najvećoj krivini pred selo Planinca. Nastavljamo ovim gore putem prema selu. Evo kako okolo izgleda. Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Ako niste, zapratite kanal. U današnjem videu imat ćete priliku da vidite pravo bosansko planinsko selo. Ako vam se svidi video, ostavite lajkić, podijelite prijateljima kako izgleda okolo. I ljudi, nastavljamo prema ovome planinskom selu. I ovo u daljini što vidite, ove kuće, to je selo Planinca. Udaljeno oko 20 km od grada Bugojna. Vidjet ćemo u kakvom su stanju kuće, da li ima ljudi koji dođu povremeno, možda za vikend u svoje selo, možda dođu kad je sezona branja gljiva, šumskih plodova, tako da vidimo šta nas očekuje u današnjem ovome nevjerovatnom selu. Poštovani gledalci, evo nas ispred prvih kuća sela Planinca, na oko 1200 metara nadmorske visine. Evo pogled na selo Ivica ovamo. Evo ovdje Cuko. Ovamo kuća napuštena. Stare planinske kuće. U ovom selu nema 4-5 stanovnika, tako da ono je danas napušteno selo. Evo vidite, sve su ove kuće napuštene. Napušteno, zaraslo. Vidite, prava stara bosanska planinska kuća. Šta vam je kvalitet i dan danas se drži. Evo ovdje ove kuće, sve su napuštene. Prelijepo selo, baš pravo, planinsko. Vidite kako je zaštićeno od vjetrova, od snijega. Jer ovdje je velika visina. Ove su kuće dotrajale. Sad idemo u viši dio sela. Evo vam je centar sela.
Evo i u ovome selu imate prelijepu džamiju. Baš je lijepo sređena. Obnovljena je davno, ali još se drži. Jer ovdje je velika visina, oko 1200 metara, skoro koji kupres. Evo nas, sad se penjemo na viši dio sela. Evo još jedna stara bosanska kuća. Ovdje. I ona je dotrajala. Ne može se koristiti. A i ne koristi se više. 3-4 kuće su naseljene. I dan danas u 2024. godini. Ovdje se većina prije stanovništva bavilo stočarstvom i poljoprivredom. Prije je na ovom području bilo preko 2000 ovaca i preko 100 krava da su ljudi držali. Znači, bilo bogato selo. Slagani kamen. Pravi planinske štale, kuće, miks, kako su pod velikim uglom krovovi napravljeni. Ovamo ćemo sad ići. Dale u planinci možete vidjeti. I dan danas se drži. Baš kako treba napravljeno. Gledajte vi šta je kvalitet. Evo ovamo selo Ivica i ovamo selo Skrte. Dva isto napuštena sela. Vidite, baš kako izgleda okolo, na oko 1200 metara nadmorske visine. Iznad sela su veliki pašnjaci, gdje su ljudi dovodili svoje stoku, blago. Malo prije smo se ovdje ovim putem dole popili, sad idemo u ovaj drugi dio sela. Da, puno kuća ima, ali skoro sve su napuštene. Jer se koriste ljet, kad je sezona. Stare planinske kuće. Evo imaju struju doveden, sad ostalu infrastrukturu, ne vjerujem. Jedno prelijepo planinsko selo koje izumire. Do ovog sela vodi makadamski put koji je prilično ok stanju, vozljivo je autom. Iz popisa stanovništva 1981. godine u selu je bila 281 osoba, a 1991. godine bile su 164 osobe. A 2013.
taj broj osoba se smanjio samo na 47 osoba. Koliko je visoko, poprilično je ravno selo, izbalansirano. Evo nas u gornjem dijelu sela. Evo, ove su kuće sve napuštene, ne koriste se. Ne, ovdje domaćin izgleda najčešći, možda ovdje stalno živi, tokom cijele godine. Vidite kako se mora zaštititi zidovi. Djetrova, snjegova. Evo ova je ovdje dotrajala. Kakav pogled. Ovaj dio kuća je malo odmaknut, ali idemo i njega snimiti. Ljudi, koja ljepota, pravo planinsko selo. Ljudi su polako, evo vidio sam pokoja kuća da se obnavlja, što je super. Ljudi se polako, mislim, neće se vratiti, ali će bar koristiti ove kuće. Ako ništa, bar ljeti. Mogu misliti ovdje ljeti prelijepo. Evo vidite, kako je fino zaštićena. Koji pogled na druga napuštena, nažalost, sela. Evo vamo je Kupres u ovome smjeru ovako. Što sad gledate, tamo daleko. Ovo se selo nalazi između Gornjeg Vakufa, Kupresa i Bugovina. Pripada opštine Bugojno. Gledajte kako lijepo sređeno. Evo ovdje su ovo zadnje kuće. Evo ovdje čovjek nešto pravi. Ogradu majstoriši. Vidite. Jedan dio sela Planinca, 7-8 kuća, kako je ukopalo štalo, da iskoristi svaki pedalj zemlji. Ako niste, zapratite kanal. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite lajkić. Ako imate kome, preporučite ovaj video prijateljima. Možda ima neko ko je prije živio u ovome selu, pa nije odavno bio, želio bi pogledat, tako da vaše je da preporučite. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.